Na stol dođe glasanje o tome da razriješimo Turudića sa mjesta glavnog državnog odvjetnika, a doći će, kad na stol dođe to da maknemo Lex AP koji bi hrvatskim novinarima trebao začepiti usta, kako ćete glasati? Možete glasati ili za onaj naš prijedlog da se te dvije stvari maknu, ili ćete se napokon razotkriti i glasati sa HDZ-om. Odluka je vaša, ali onda račun nećete polagati meni, nego ćete račun polagati biračima koji vas sigurno nisu birali da podržavate HDZ i da ostavljate na snazi katastrofalne odluke koje HDZ u zadnjih nekoliko godina donio. Ali odluka je vaša. Odluka...